serdecznie pozdrawiam was, najpierw koji ste ovdje došli i stanujete u vašim zavičajnim kućama. Ali vas također koji ne zaboravljate ova naša mjesta, a dolazite svake godine, da ne zaboravimo zajedno skupa ova naša sveta mjesta. Ovim dana sam prebirao i čitao mnoge arhivske stare spise i nisam mogao naći kada je prvi puta podignuta ova kapelica. Ne znam, ali ja mislim da ne zna nitko od vas. Pitao sam ove najstarije ljude, pa se ne sjećaju. Ne zna nitko. A dobro bi bilo da znamo barom nešto. A ono što sam ja načitao u našim starim spisima, to bi vam želio danas reći da se barom ne zaboravi ono što je zapisano. Želio bi nekoliko događaja i nekoliko doživljaja u ovim našim svetim mjestima reći da se ne zaboravi. Prvo, možda već znate, ali ovi mlađi sigurno ne znaju. Već se zaboravilo da je na Devećanima postojala kapelica posvećena svetom Iliji proroku. Ondje su kod te kapelice, kao i na većini mjesta na planini Vlašiću, skoro sve livade pripadale bile u vlasništvu ovčaranskih župljana. Sve do Devećana, pa i za Devećana, ali tamo je već, rekao sam ja, neki dan gore na misi, kod onog kipa, kod onog križa, kod Čogorancima, to je vaše. I držite, nemojte se vama vraćati nama, brate, i za Devećana. To je naše. Malo smo se na taj način i malo i našalili. Nije zapisano, braćo i sestre, kada je ta kapelica na Devećanima sagrađena, ali sigurno sam našao da je sagrađena akcijom samih župljana župe Ovčarevo. Jedini zapis koji postoji u starim našim spisima, u dokumentima, je zapis kojeg sam našao, a to je iz 1939. godine. Bio je tada u našoj župi župnik fra Ladislav Fišić, koji je u župi našoj i umro od tifusa 1944. godine. On je, ovako stoji u dokumentu jednom, on je upravi naše provincije 1939. godine napisao ove riječi, pa ću ih pročitati jer one stoje zapisane u našim starim spisima. Piše on: poštovani oci u Sarajevu, poznata je akcija da se na Vlašiću, to jest na Devećanima, podigne kapelica u čast svetom Iliji. I piše dalje: tamo je i prije bila kapelica. Međutim, ona je sada gotovo u ruševinama. Pošto je Vlašić, kaže on dalje, na teritoriji Ovčaranske župe, to moram biti s ovom župom zainteresiran. Građani čak pravnika hoće, zajedno sa Ovčaranima, da se podigne nova kapelica tu. Pa smo jedan odbor na u tu svrhu osnovali. A ja sam, kaže župnik, predsjednik toga odbora. Jedan profesor, zove se profesor Jović, sa Isusovačkog sjemeništa, on je u odboru. Šaljem ga u Sarajevo da prikuplja milodare, pa ga i vama preporučujem.
da ga i vi preporučite drugima, da prigodom skupljanja darova skupi toliko da pomogne i župljanim ovčarima i da se podigne nova kapelica. Braćo i sestre, nema dalje u arhivskim spisima, nema kada je ta kapelica ponovno podignuta. Danas, neki dan sam opet išao gore. Možete vidjeti, ali kad prolazite pored Ovčara, vi ne obraćate tu pažnju. Kleknite, možete vidjeti uočljive temelje na kojima je izgrađena ta kapelica. Kad se ide od vode desno onim putem, ne tim putem, nego malo gore, lijevo, uzbrdo, odmah na tom brdašcetu vidjet ćete temelje te kapelice. Ovčaranima je ostalo u sjećanju starim da se ondje svake godine u Ilindanu slavila Sveta Misa. I tom prigodom, i to sam našao opet u arhivu, tom prigodom znalo se skupiti 1500 osoba. Međutim, nažalost, često je dolazilo. Kako sam čuo od župljana, a to sam pročitao i u spisima, često je dolazilo tom prigodom među vjernicima da su malo više popili, posvađali se i dogodila su se dva ubojstva. Jedan je zadnji, vjerojatno stariji znao i ko je to. Gonili su ga niz Pilovce i dole u dolu iznad one crvene stijene, onda su ga ubili, tu je pokopan. To je najvjerojatnije bio motiv da su fratri rekli, nećemo više tu držati misu kad se tučete i ubijate. I ona, ta kapelica nije više nikada obnovljena. Ali su vjernici sela Paklareva uzeli križ koji je stavio u toj kapelici, snijeli ga ovdje na palike. Evo ga ovamo, možete ga vidjeti. Hvala onima koji su ga uokvirili u onaj lijepi okvir od stakla. On je iz Devečana donesen, gore ćete vidjeti na njemu, ima jedna kvrga unutra u njega u jednu šupljinu usađena. Kad smo izvadili tu kvrgu unutra, imaju moć. Ne znam kojega sveca, ali tu je taj križ, sveti križ. Evo ga iznad kapelice, poljubite ga. To je križ koji je snašen sa Devečana. On sad stoji tu i prisjeća nas na lijepu našu kapelicu na Devečanima. To je jedno. Drugo, kada je taj drveni križ snesen s Devečana, postavljen je na ovo brdo iznad Devečana, na ovo brdo koje mi zovemo Paljke. Vjerojatno je ovo brdo Paljke došlo od riječi paljenje. Kao što je na Kršenovce došlo od riječi krčiti. Kao što su tamo krčevne došle od krčiti. Ljudi su naši vjerojatno palili, krčili zemljište jer su bili u oskudici sa livadama. Pa da imaju šta kositi, da imaju gdje napasati svoja stada i svoje krave. Krećeli su i palili smekre i razno gremlje, te tako dobili nekoliko livada. Ovo sve zaraste! O Bože, kad će doći nova generacija, da ovo što su stari krčili, oni ponovo krče. Neko će reći nikada, ja ću reći, oče. Nismo mi zadnja generacija na ovoj zemlji. Nismo mi zadnja generacija koja će izumrijeti, pa neće više nikad nikoga biti. Oče, braćo i sestre. Križ koji je postavljen da štiti selo od munje, grada iz ova vremena. Znalo se naime, mi stariji znamo dogoditi da padnu velike kiše, da budu velike poplave. Ja se sjećam dobro kad je jedna velika poplava nešla dole pa je nosila krmetnjake
svince, kokošince, kada je nosila i krave, tolika je bila ta poplava. I onda su ljudi zavjetovali se, ovdje ćemo donijeti križ, sagraditi kapelicu, da nas Bog štiti od Munje grada iz zla vremena. I moram spomenuti jedno ime. Mi smo ga zvali Maljko. On se zvao Marko Marjanović. Vidite ova tri bora. Iz Kerova je to ruku. Kao mali je ovdje posadio. On je bio, kad je zvono došlo ovdje na kapelicu. On je, tu mu je kuća kod vode bila. On je stubove dole do vode dorukao, stubove napravio, špagu jednu, pa da ne izlazi ovdje zvoniti, ozdol zvonio. Koliko je vječni daruj mu, gospodine. Braćo i sestre, prva kapelica koja je sagrađena bila je posvećena svetom Anti Padovanskom. I uvijek je misa bila nedjelja prije svetog Ante ili nedjelja poslije svetog Ante. Sad je misa nedjelja iza svete Ane. Jedini razlog je što su mnogi naši ljudi otišli, pa onda za svetu Anu dođu, pa onda da im bude prigoda, da zamolili su nas da ovdje bude te nedjelje sveta misa. I još jednu stvar koju bih želio naglasiti, još jednoga čovjeka spomenuti. Kupili su stanovnici Pakrareva ovo zvono. Kum zvona. Bio je neki, ja ga ne znam, možda ga ovi stari znaju. Neki Tomić Anto stanovao u Miljančevom dolu. On je uglavnom novac dao za zvono. I onda su ljudi tako stoji u spisima sa vlaka. Četvorica metnu na sebe nanosila i iznijeli su to zvono ovdje na palike. Naravno, mijenjali su se ti ljudi uzdol noseći to zvono. Tomić Anto, pokoj vječni daruj mu, gospodine. Braćo i sestre, već više od desetljeća zvoni, više od desetljeća zvoni ovo zvono na palikama. Zvoni na vješajuća smrt umrloga, a kad sprovod krene tamo prema groblju, preko Lanišća, onda ovdje vidi taj čovjek i zvoni ispraćajući našega pokojnika tamo u groblje naše. Mi smo prije to zvali u groblje pod bukve. Je tako? Pod bukve. Je bilo puno bukava u tom našom groblju tamo. Sveta misa na palikama, rekao sam, jest mjesto gdje se naši ljudi zajedno sa drugim proštaništima, kao što je Gospino Vrelo, kao što su Vidoševići, kao što je sada u novije vrijeme, otkrili smo tamo pod onom stijenom na Torinama. I ovdje na paljkama napajaju se ljudi Božjim blagoslovom. Ljudi dolazimo ovdje ne samo ovoga dana, nego dolazimo i vidim ja i običnim danima da ovdje napojimo se snagu, da nam Bog dadne snage za život. Ali ja bih danas rekao i ovo. Doći ćemo i dolazimo uvijek da se zahvalimo Bogu, ali da se zahvalimo i našim starim djedovima, bakama, pradjedovima i prababama. Da se zahvalimo koji su nam ostavili u amanet ovo naše lijepo geografsko područje. Koji su nam ostavili u amanet naš život nekad stočarski, ovčarski, a sada život po raznim poduzećima i u raznim zemljama. Da se zahvalimo Bogu i našim starima koji su nam ostavili ono naše dugo kad pjevamo oj, ej. I ovdje sam tu pjesmu kao dijete čuo
i to po svetom misu. Tu pjesmu ovaj ponaj prvo ime Isusovo. Završit ću, braćo i sestre, tom pjesmom. Volio bi da dođe ovdje dvojica, trojica koji znaju za to zapjevati. Smije niko doći. O, ponaj prvo, o, ime Isusovo. Primi
i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Po svetu molimo, Gospodine, ovaj prinos i primi našu unutarnju žrtvu, učini da ti postanemo vječnim darom po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvala dajemo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno prorosto se nasmi da razdaju slavke zahvaljujemo tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Po tvom uvjerom Sinu Isusu Kristu, riječ tvoje po kojoj se sve stvorio. Njega si nam utjelovljena po Duhu Svetom, narođena od Jajca za spasti i otkupiti apostolu. Vršajući tvoju volju, on tebi steče sveti narod, trpio je na križu razapet, da smrt uništi uskrsnuće objavi. I stoga s anđelima i sa svima svetima, slavu tvoju navještava, uglas govoreći. Svet, svet, svet. Gospodin Bog Sabao, u nas nebesa i zemlja tvoje slave, Otca na u visini, blagoslovi koji dolazi u ime Gospodnje, Otca na u visini. Ostanu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tada zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze krug tebe zakvali razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Gospodine, oj Bože moj, Bože. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno te zakvali, i tada učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega sve, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Pare na vore, slaveći dakle spomin smrti i uskrsnuće tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smirno te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Hristove, do svete sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, službenika svoga Nikole Marjanovića, kojega si s ovoga svijeta pozvao k sebi. Daj da on koje krštenje urasta u smrt tvoga sina, postane dionikom i njegova uskrsnuća. Spomeni se ostale naše braće i sestara, koje osmiše u nadu uskrsnuća, i svi koji preminuše u tvojom smirovanju, privede ih svetu svoga lica. Molimo te smiluj se svima nama, da zavredimo biti sudionici večnog života, s vlažnom Bogorodicom Devicom Marijom, s vlažnim apostolima i svim svetima, koji su živili u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome sinu. Po Kristu, iz Krista, ne u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljestvo Tvoje. Boli volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanje daj nam danas. I oprosti nama druge naše, kako je mi opuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivu mjeru naših dani, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo uvijek i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nerida, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista.
Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoje dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i vladaš u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji, bio uvijek sa svima vama. I poželite taj mir jedni drugima. Evo jagajca Božijeg, evo onoga ko oduzima grije sveta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj. Nego sam ovo. Tijelo je krv Kristova sačuvalo nas za život vječni. Kojima za pričas neka pred katalicu dođe. Dobro gledaj. Ići mi izim. Nema veze. Thank you.